U slučaju da Andrej Plenković ne povuče tu kandidaturu do sutra, podnijeti i zahtjev Europskoj komisiji da istraže radi li se o povredi prava Europske unije i povredi ugovora o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji, ako osoba sa ovako narušenim integritetom dođe na funkciju glavnog državnog odvjetnika. A zašto ćemo to prijaviti Europskoj komisiji? Zato što je pitanje odnosa glavnog državnog odvjetnika i ekološkog tužitelja ključno pitanje za provedbu europskog prava u Republici Hrvatskoj. I nije svejedno je li glavni državni odvjetnik zaista neovisan i uživa li povjerenje javnosti. Svaki slučaj koji sam nabrojala na odboru, slučaj Mamić, slučaj Rimac, kao i slučaj Kovačević, svi oni zbog svoje povezanosti sa Turudićem mogu tokom kaznenog postupka zaustaviti kazneni postupak u Republici Hrvatskoj i direktno se obratiti Europskom sudu pravde sa vrlo jednostavnim pitanjem. A to je, može državno odvjetništvo uopće služiti svoju osnovnu funkciju sukladno europskom pravu, ako znamo da je glavni državni odvjetnik osoba izravno privatno povezana sa optuženicima u slučaju. Također,